duhovno-molitveni spektakl koji je pokazao živo i mlado lice crkve. Pa čovječe, što je ovo? Najveće duhovsko bdjenje u Europi, pred više od 50.000 ljudi na stadionu Maksimir. Progledaj srcem, snimka koncerta koji je upisan u povijest. Proživite ponovno i doživite festival molitve i glazbe. Premijera koncerta Progledaj srcem na Maksimiru, 2. listopada na Laudato televiziji. Snimku koncerta omogućili su vam Aqua Viva, Cios, Rema, Kožul, TRCZ i Vrsna čokolade.